Dobar dan svima, lijepi pozdrav, dobrodošli na preskonferenciju Zagrebačkih socijaldemokrata. Nalazimo se ovdje na ulazu u Zagrebačke otpadne vode, dakle pročistač, za koji se od praktički njegove izgradnje, početka izgradnje, vežu brojne afere. Podsjetimo da je njegova izgradnja dobila i sudski epilog za mito i korupciju na hrvatskim sudovima i zapravo da je cijela priča oko pročistača obavijena jednom dozom, usudit ću se reći, sumnje. I uvijek je to tako. I sumnja je izražena i u ovom slučaju. Mulj oko pročistača očito dolazi do izražaja i na ovoj sjednici Gradske skupštine. Tomašević je, naime, kao što vam je poznato, najavio raskidanje ugovora između ZOV-a i Grada Zagreba, jednostrano od strane Grada Zagreba, bez da je objavio koliko će to koštati građane Grada Zagreba. Inače, jednostrani raskid ugovora, ako nije sporazumni, to je uvijek najskuplje rješenje. U odredbi ugovora o pročistaču, tu piše da se u slučaju jednostranog raskida ugovora po odredbi 14.13 i 14.16, Grad Zagreb na to ima pravo, u roku od 6 mjeseci, ali će u roku od 3 mjeseca nakon raskida ugovora morati platiti izlaznu naknadu, odnosno penale za taj raskid, koja se obračunava po formuli koja se nalazi u prilogu C7 samog ugovora. Tu cijenu određuje međunarodni ovlašteni revizor na temelju brojnih pokazatelja, to su vlastiti prihodi, obveze prema dobavljačima, do naravno drugih pokazatelja koji se tiču samog rada pročistača. I ono zapravo što je nejasno u ovom trenutku, koliko će takav raskid ugovora koštati. E sad, što je sporno? Sporno je što on nije ničime naznačio da će takav raskid ugovora koštati građane Grada Zagreba desetke, možda čak i stotine miliona eura. Čak što više, pročelnica za gospodarstvo Ana Pavičić-Kaselj poslala je izjavu po kojoj tvrdi da raskid ugovora na Gradskoj skupštini neće koštati ništa, to je suprotno zakonu o proračunu i dolazi u domenu čak kaznenog djela. Zašto to govorim? Tomašević je najavio da je tražio međunarodne stručnjake, pravne i financijske, iz tvrtke Mazars da mu naprave analizu, koji su zapravo napravili analizu koja je dostupna na internetu. Riječ je o projektu Clean, sažetak našeg razumijevanja stvari, gdje su se oni u potpunosti ogradili od cijene izlazne naknade u slučaju pročistača. Dakle, oni procjenjuju da će ta izlazna naknada biti manja nego ostanak u sustavu pročistača, ali s druge strane nemaju pojma, odnosno nisu sigurni koliko će to koštati građane Grada Zagreba. Tako da njihova procjena varira između 38 miliona eura, preko 202 miliona eura, čak do 230 miliona eura, do najgore procjene od 487 miliona eura. I sad je moje pitanje, zašto kada odluka dolazi na Gradsku skupštinu, uz tu odluku nije došla cijena izlazne naknade, odnosno odluka koliko će to koštati građane Zagreba, pogotovo jer prema mojim informacijama to je računato prije 6 mjeseci. To se zna, a sad se ovako otvara prostor da se jednostranim raskidom ugovora dila ispod stola i stvara se prostor za potencijalno uzimanje mita, a znamo da je zbog mita ovaj pročistač dobio sudski epilog na hrvatskim sudovima. I to je nešto što je nedopustivo. Dakle, pozivam Tomaševića da objavi koliko će koštati raskid ugovora o pročistaču građane Grada Zagreba, koliko će to biti desetaka ili stotina miliona eura i da takvu odluku prepravljenu pošalje na Gradsku skupštinu, a onda će zastupnici odlučiti o tome hoće li to podržati i neće, ovako ih dovodi pred svršen čin i potencijalno ih petlja u nešto što je u domeni sive zone, odnosno kaznenog djela. Pogotovo izjava pročelnice za gospodarstvo koja je izjavila da da takav raskid ugovora neće imati nikakav efekt na gradski proračun. To prije svega nije točno. Dakle, jednostavno to će imati efekt i to jasno piše u odredbi i samom izračunu izlazne naknade. Druga stvar koja dolazi kao prva točka na sjednicu Gradske skupštine je stvar koju ću vam pokazati ovdje. Evo. Riječ je o sažetku studije izvedivosti za potrebe izgradnje cjelovitog sustava gospodarenja otpadom. Tu studiju je napravila tvrtka Ekonerk. Dakle, imamo situaciju, dakle, na Gradsku skupštinu dolazi studija o rješenju kompletnog sustava otpada u Gradu Zagrebu.
I sad, centar za gospodarenje otpadom, prema prostornom planu, trebao bi se graditi ovdje. Tu na ovoj plohi iza. I tu bi trebao biti CGO, po sadašnjem prostornom planu. Dakle, ono na što ja upozoravam, da je Jakuševec u ovom trenutku prenatrpan i da na Jakuševcu ima ravno mjesta za još godinu dana maksimalno odlaganja otpada. Nakon toga grad Zagreb će imati problem sa odlaganjem otpadom. I još jednom pozivam Tomaševića da nađe alternativnu lokaciju za odlaganje otpada, to nije Zaprešić. Iz Zaprešića ste čuli odgovor da bi zagrebački otpad napunio njihovo odlagalište otpada za 3 mjeseca. Jer jednostavno otpada ima toliko da će uskoro ponestiti mjesta, a ovaj koncept ove studije ne rješava problem. Zašto ne rješava problem? Dakle, ukratko ću objasniti. Vi ako danas odaberete tehnologiju i lokaciju, dakle lokacija prema prostornom planu Resnik, ako danas to odaberete, imate 2 godine izradu studije utjecaja na okoliš zajedno s javnom raspravom i nakon toga vam slijedi period izgradnje samog centra za gospodarenje otpadom koji traje minimalno 4 godine. Neki europski gradovi su desetljeće gradili centar za gospodarenje otpadom. On je najavio prije svega da će se to riješiti 4 godine, što nije točno, i najavio je s druge strane da ne bi morao govoriti o spalionici, jer je sam bio protiv spalionice i sam je bio protiv Resnika, najavio je izgradnju postrojenja za mehaničko-biološku obradu otpada. I sad dolazimo do najsočnijeg i najspornijeg detalja u ovom konkretnom slučaju. Tvrtka Ekonerg, koja je radila studiju, je rekla da će se dopremati u ovaj centar za gospodarenje otpadom 136 tisuća tona miješanog komunalnog otpada, a da će nakon mehaničke i biološke obrade otpada ostati 79 tisuća, skoro 80 tisuća tona otpada. Dakle, otpada će ostati skoro 60%. Ti gradiš postrojenje da bi ti otpada ostalo više od pola. Moje pitanje, gdje ćeš tim otpadom? Gdje će se odlagati taj otpad? To je otpad koji može ići na daljnju termičku obradu, nisi planirao termičku obradu otpada. U srednjoj Hrvatskoj nema postrojenja za termičku obradu otpada. Dakle, očito se ovaj problem prebacuje nekoj budućoj gradskoj vlasti i pokazuje se upravo na temelju ovog podatka i ove tablice da je cijelo pitanje rješavanja pitanja otpada u gradu Zagrebu zapravo PR i klasičan spin i prodavanje magle. Jer nema drugog objašnjenja. Ako ti, nakon postrojenja, ti ostane preko 60% otpada, znači da nisi riješio problem. Prema tome pozivam jednostavno da više ne prodaju PR boze, PR PowerPoint prezentacije, nego da se prihvate posla, da donesu odluku o tehnologiji kojom će se otpad obrađivati na popisu Best Available Technologies, koji se onda mogu financirati iz europskih fondova, i da se odluče za lokaciju. Dakle, nema više izmotavanja, nema više prebacivanja odgovornosti na vladu. Sad ćemo mi vladu, pa nećemo čekati vladu, pa za sve je kriv HDZ, pa Milan Bandić, pa Davor Bernardić, pa ovo, pa ono. To je jednostavno suludo, dakle, moraš se odlučiti za nešto. Jedino rješenje u ovom trenutku je postrojenje koje sadrži i energanu, ovdje na lokaciji u Resniku. Ako pak odustaje od lokacije u Resniku, onda za izmjenu prostornog plana će trebati dodati čekati 2 godine. Ali pozivam da se ponaša odgovorno, da donese odluku i da se ne skriva iza mehaničko-biološke obrade otpada, koja očito neće riješiti problem. Jer je riječ o tome da će preko 60% otpada ostati ovdje nakon MBO. Prema tome, o čemu mi pričamo?